Ja sam Tatjana Katkić-Stanić, ravnateljica Zavoda za socijalni rad u Ministarstvu rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Prije svega želim izraziti žaljenje za tragičan događaj koji se desio i apelirati na javnost. Svjesni smo poteškoća, svjesni smo svih situacija koje su dovele do ovog tragičnog događaja, međutim apeliramo na javnost da se suzdrži komentara, da se suzdrži govora mržnje. Djelatnici ovog centra i svih centara za socijalnu skrb u Hrvatskoj su danas imali nebrojen broj prijetnji i telefonskih poziva u kojima ih prozivaju ubojicama, u kojima im se prijeti i u kojima je ugrožena zdravlje i sigurnost i njih i njihovih članova obitelji. Zavod za socijalnu skrb je, kao što je ministar najavio, danas došao u stručnu podršku Centru za socijalnu skrb u kojem se desio nemili događaj, kako bismo analizom svega što se do sad dogodilo i analizom postupanja i stručnih postupaka utvrdili na koji način možemo u buduće ovakve situacije izbjeći. Ali isto tako bih voljela naglasiti da je izuzetno važno u svim situacijama kad govorimo o zaštiti djece imati u vidu da u sustav socijalne skrbi imamo još sve druge dionike koji su izuzetno važni kako bismo zaista zaštitili djecu u ovakvim situacijama. Tu prije svega mislim na sustav odgoja i obrazovanja, na tete u vrtiću, na učitelje u školi, na pedijatre, na liječnike, na sve one koji imaju kontakt sa djecom i koji mogu na bilo koji način proslijediti informaciju koja je Centru za socijalnu skrb nužna da bi na vrijeme poduzela adekvatne mjere zaštite djece. Isto tako i sudove u ovakvim situacijama međuresorna suradnja mora biti promptna, žurna i prvenstveno i uvijek u zaštiti najboljeg interesa djece. Dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam. Ja se ne moram posebno predstavljati. Evo, konačno je došao i taj dan, utorak, doživjeli smo ga svi. Došli smo na radno mjesto. Evo, ja bih samo ukratko rekla, kolege su došli na radno mjesto, sa svima sam obavila pojedinačne razgovore. Danas nam je i ovo ministarstvo ovdje, pruža nam pomoć u svakom obliku. Jedina kolegica koja nije došla, došlo je do oboljela od COVID-a pa je u samoizolaciji. Mi i dalje čekamo nalaze stručnih službi temeljem kojih ćemo dalje postupati. Evo, može jedno pitanje, jeste dobili inspekcijski nalaz ministarstva, što je stvarno? Nismo još ništa dobili, ništa nije još službeno zaprimljeno u centru, čim bude, bit ćete naravno obavješteni. Evo, jučer smo pričali s bakom, baka kaže da je ona prijavljivala i masnice u više navrata, da su djelatnici izlazili na teren, ali da nisu uopće pregledali djete, da sad djete nisu. Ne bi ja to komentirala, još uvijek čekamo i inspekcijski nalaz i nalaz stručnih službi. Kako je bilo danas doći uopće prvi dan na posao s ovakvim grafitom? Pa evo, možete misliti kako je bilo, nije bilo ni malo lijepo, ali to je naša stvarnost, nažalost, u kojoj živimo u ovom trenutku. Ali evo, rekli ste ljudi, da ste analize nekakve proveli u centru, znači što ste utvrdili, je li ovaj centar ima dovoljno zaposlenih, da li se potrebno kapacitirati? Nismo još u tom smjeru išli, najprije sve, evo kolegica će potvrditi, najprije se znači išlo u smjeru prema tome da poznamo te ljude koji su radili, koji su bili u stručnom timu i da najprije da shvatimo na koji način centar i stručni tim su zapravo donosili odluke, na koji način je raspodjela poslova u centru, znači je tako u tom smjeru se išlo. Dobro su vam oni rekli, jeste osjećaju odgovor? Ne bi ja na ta pitanja odgovarala. Jeste razgovarali, rekli ste razgovarali ste s ljudima, što ljudi kažu? Djelatnici centra su meni iznijeli svoje osobne viđenja, stavove, načine na koji su radili, provodili postupak i evo, zasad ću zadržati za sebe. Možete reći koliko, ako kažete nemate neke podatke, ali možete reći koliko djelatnika radi, koliko korisnika, da li oni uspijevaju se, da li resursa nekih nedostaje, da li su oni u razgovoru istaknuli, da li oni vide neki razlog čega možda ne funkcionira sve kako bi trebalo. Evo, kolegice iz ministarstva ću. Evo, ako mogu uskočiti, obzirom da ministarstvo ima podatke za sve centre za socijalnu skrb u Hrvatskoj, u centrima za socijalnu skrb u Hrvatskoj momentalno nedostaje gotovo 700 stručnih radnika.
Normativi po kojima stručni radnici rade su izuzetno visoki i to je nešto što svakako, kao što je ministar najavio, kroz organizacijske i strukturne promjene namjeravamo mijenjati. Ali ponovno naglašavam, stručni radnici u timovima za djecu i obitelj nisu jedini koji se bave zaštitom djece i koji su odgovorni u ovakvim situacijama. Kad donosite stručno mišljenje, da biste donijeli stručno mišljenje, napravili analizu, da biste procijenili rizike za sigurnost djeteta i za razvoj djeteta, tu su vam potrebni podaci od pedijatara, od obiteljskih liječnika, od teta u vrtiću, od profesora u školi, od članova obitelji, od svih onih koji na bilo koji način utječu i sudjeluju u životu djece. I to je nešto što zaista mislim da je obveza i odgovornost svih nas da poboljšamo međuresornu suradnju, da svi zajedno i građani kad primijete da se nešto događa, jave, interveniraju i obavijeste da bi se moglo na vrijeme poduzeti sve ono da bi se zaštitila. Je li u ovom slučaju tako bilo? Kad ističete, da li možda mislite da je nedostajalo možda nekakvih inputa od strane zdravstvene? Prema inputima koje smo do sada vidjeli, nije bilo podatak od strane zdravstvene službe da postoje sumnje na bilo koji vid zlostavljanja prema niti djetetu koje je nažalost tragično prominilo, niti ostalo djeci koje su bilo obitelji. Evo i za kraj samo pitanje možda za ravnateljicu, što će biti s ovim ljudima koji su radili na slučaju ove dvojpolugodišnje djevojčice? Hoće li oni biti zapravo u uredu dok ne stignu neki konačni rezultati ili će oni morati na teren jer nedostaju ljudi? Trenutno su u uredu, znači ja vjerujem da će ti nalazi doći što prije, a prije svakog terena naravno da će se konzultirati sa mnom, pa ćemo ovisno o slučaju, okolnostima donositi pojedinačne odluke u ovom trenutku. Sustav onda mislite da radite najbolje što možete na kraju krajeva u tom si sustavu, ovo je izuzetno jedan human i težak posao. Teško je s ljudima svakodnevno ste izloženi i napadima i odgovornost je jako velika. Teško je, ali evo, ja nekako, moj osobni stav je da svima nam je u cilju dobrobiti zaštita djece i najosjetljivijih građana. Što ćete uraditi da se vrati povjerenje u rad djelatnika centara za socijalnu skrb? Samo raditi. Rezultati mogu jedino vratiti povjerenje. Za život djeteta, iz podataka koje su imali sa suradnim službama, sa pedijatrom, bilo je vidljivo da roditelji odlaze redovito na preglede, kontroliraju djecu, da su osnovni uvjeti osigurani, da među roditeljima nema više sukoba, kao što je bio rezultat kada je prvo dijete izdvojeno, kad su oni sami tražili pomoć, nisu imali kapaciteta i to je negdje bio razlog zbog kojeg je u stvari tim, pretpostavljam, u toj situaciji se odlučio da se i da da prijedlog sudu da se i ta djevojčica vrati obitelji. Ali u svakom slučaju, u svim situacijama kada se procjenjuje rizik za sigurnost djece, onda se procjenjuje uvijek za svu djecu koja se nalaze u obitelji. Što znači zakonitost postupanja, da li su poštivane sve procedure, stručni nadzori koje provode stručne komore, komora psihologa i komora socijalnih radnika, rade procjene da li su stručna postupanja svakih od ovih struka koje su bile uključene u skladu sa pravilima struke, sa svim onim kodeksima koje struka mora poštivati pri donošenju odluka i procjena i intervencije. Da, ali šta je onda u ovom upravnom nadzoru sporno? Šta je pronađeno u samim dokumentima? Čemu se nije Ja zaista ne mogu komentirati nazad upravnog nadzora jer ga nisam vidjela. Evo, moramo čekati cjeloviti nadzor gdje će se i upravni stručni nadzor vidjeti sve zajedno što se dogodilo i temeljem toga napraviti analiza, ali mislim da je izuzetno važno dobiti mišljenje u konačnici i liječničke službe nakon što se izvrši sve ono što je potrebno i nakon čega se utvrdi zbog čega su te ozljede kod djeteta zaista nastale. Zato nije bio dovoljan signal da se dijete vrati u domiteljima, a da se vratilo, evo, ne bi se dogodilo ovo, sigurno što se dogodilo. Upravo radi nekih promjena u ponašanju za koje ne znamo kakve su bile i zbog čega su se događale, su psiholozi pozvali dijete na obradu u Centar za socijalnu skrb da vide što se događa i zbog čega se te promjene događaju i koje intervencije treba poduzeti. I ipak se je vratilo obitelj. Govorimo o promjenama koje su se dešavale od kad je dijete u obitelji.
prije dolaska djeteta u obitelj, prije odluke suda, sve procjene, odnosno sve intervencije koje su rađene, rađene su postepeno. Roditelji su prvo odlazili u udomiteljsku obitelj u posjete. Zatim je dijete dolazilo u obitelj na par sati pa na cijeli dan. Tek nakon toga je donesena odluka suda, odnosno na prijedlog centra odluka suda, da se dijete vrati u obitelj. Znači nije se išlo sa takozvanim odmah na interveniranjem i oduzimanjem djece, odnosno prebacivanjem u biološku obitelj, bez da se radilo postepeno i da se postepeno negdje prilagođavalo dijete na boravak u biološkoj obitelji. To je u redu. Nas zanima poslije što se događalo, jer očito se mijenjala situacija. Nisu više bili oni uvjeti koji su bili na početku kad je dijete vraćeno. Sad sam vam rekla, upravo radi toga je dijete dan prije nego što se dogodio nesretni događaj bilo na psihološkoj obradi u Centru za socijalnu skrb. I kakav je nalaz? Nalaz mi još nismo vidjeli, to je nešto što je bilo neposredno prije nego što se dobio nesretni događaj, što će biti predmet sveopuku procjenu svih sveopuku procjenu. Potrebne djevojčice, da li to sad centri, centar ili obitelj šira i kako sad to se rješava? Evo, ja sam danas zajedno sa jednom stručnom djelatnicom posjetila obitelj. Djevojčice, bili smo u kući njezine bake. Dogovorili smo sahranu za dan, dogovorili smo, obzirom da se mora provesti obdukcija, sahrana je malo odgođena za par dana, dogovorili smo s njima djelomično da sve u dogovoru s obitelji će se pokriti troškovi.